Dobrodošla u meditaciju za ispunjavanje želja. Udobno se smjesti, opusti, uzmi jedan duboki udah i izdah. Još jedan duboki udah i izdah. Osjeti svoje tijelo i dozvoli mu da se potpuno opusti. Dozvoli svojoj lijevoj nozi, u redu je opustiti se. Dozvoli svojoj desnoj nozi, neka se opusti. Kaži svojim nogama, u redu je, sada se možete opustiti. I osjeti kako noge postaju mekane, lagane, opuštene. Dozvoli svojoj zdjelici da se opusti, svome trbuhu i svim unutarnjim organima. Dozvoli donjem dijelu svojih leđa da se opuste, srednjem dijelu leđa, gornjem dijelu leđa. Dozvoli svom prsnom košu, srcu i plućima da se potpuno opuste. Cijeli tvoj trup je potpuno opušten, mekan, prozračan, lagan. Dozvoli svojoj lijevoj ruci da se opusti i desnoj ruci dozvoli da bude potpuno opuštena. Dozvoli svome vratu da se opusti, svoje čeljusti, bradi, obrazima, nosu, čelu, tjemenu. Kaži si, glavo, možeš se opustiti. Dozvoli svojim kapcima da se opuste i da teški, mekani leže jedan na drugome. Kaži svojim mislima, možete otići. Sada je sigurno da budem tu gdje jesam. Potpuno opuštena, lagana, prozračna, mekana, mirna i sigurna. I uživaj. Mirna, lagana, opuštena. Udah i izdah. I u ovom trenutku prebaci fokus na prostoriju koja te okružuje. Znaš da unutra imaš stvari koje imaš. I dozvoli si sada zamisliti ispred sebe sobu u kojoj se nalaziš. I probaj osjetiti kako svaki predmet u toj sobi ima energiju. Od kojih je zapravo boja satkan ormar, krevet, stolica, stol. Kako bi ju opisala? Koje je boje ili oblika? Možda vidiš, možda znaš, možda osjećaš. I usporedi ju sa svojom energijom. Da li prostorija i ti imate jednak energetski otisak? Ili je tvoja energija u nekom smjeru drugačija? I sada proširi svoje opažanje
na cijelu kuću. Kakva je energija kuće? A kakva je tvoja energija? I u ovom trenutku pomisli na svoju želju. Može biti više zdravlja, više novaca, više samopouzdanja. I dobro promisli o njoj. Kada bi ona bila energija, kako bi ju vidjela, osjećala ili zamišljala? Bi li bila u bojama, oblicima, mirisima? I po čemu se razlikuje od tvoje energije sada? Je li svjetlija, jača, glađa, blještavija? A sada proširi svoj fokus van svoje kuće i pronađi dokaze za svoju želju koji postoje samo s druge strane tvojih zidova. U tvojoj blizini je sigurno banka u kojoj su pohranjeni milioni ili sefovi nekakvih velikih poslova. U tvojoj blizini, možda čak i preko puta tebe, žive samopouzdane osobe. U tvojoj blizini, možda čak i tvom kućanstvu, žive zdravi ljudi. A kada maknemo njihov oblik, kako izgledaju te njihove energetske strukture? Kako bi opisala ili osjetila njihovu energiju? I usporedi je sa svojom. I u ovom trenutku postaje ti jasno da sve što trebaš raditi kako bi ispunila svoje želje je raditi na svom energetskom otisku. Unijeti svjetlo, boje, blještavilo tamo gdje nedostaju. Disati, voljeti se, prihvaćati se, biti. Odbaciti sva uvjetovanja, sve mitove koji su te uvjerili da je teško ili nemoguće. Upaliti tu iskru u sebi i povezati se sa svime oko sebe. I u ovome trenutku postani jedno sa slikom sebe koja živi svoje ostvarene želje. Ako treba, izoštri fokus, dodaj boje, glazbu, pogledaj iz drugog kuta, igraj se i zabavljaj. Ti si i redatelj, i scenarist, i glavni i sporedni glumac. Prilagodi scenu koliko god puta
je potrebno. Dok ne dođeš do one točke u kojoj sama sebi pružaš Oskara i slaviš sva svoja postignuća. I osjeti vjetar u svojoj kosi i na svojoj koži. Osjeti sunce kako te grije i daje ti energiju. Osjeti vodu koja te pokreće i čisti iznutra i izvana. Osjeti zemlju koja ti daje stabilnost kada god to možeš. Poslušaj pjev ptica koje šalju ti poruke iz daleka i pjevaju samo za tebe. Osjeti koliko si sposobna, moćna, voljena i podržana. I ne postoji ništa što te može spriječiti u ostvarenju tvojih želja. Jer znaš da svaka želja koja se ne ostvaruje ti samo ukazuje da još negdje moraš malo pojačati energiju, ispraviti tok, zakrpati rupu i slušati svoje unutarnje vodstvo. Namaste.